U Župi Svete obitelji u Splitu od 17. do 20. siječnja održani su dani Fra Josipa Marcelića, svećenika provincije Franjevaca trećoredaca glagoljaša, karizmatika, vjerskog pisca, prevoditelja i filmskog scenarista, kojih su vjernici grada Splita nazivali omiljenim ispovjednikom. Prvog dana misno slavlje predslavio je provincijal Franjevaca trećoredaca Fra Ivo Martinović, koji je istaknuo da je Fra Josip bio redovnik i svećenik koji je još za života živio kao svetac. U Fra Josipu zapažamo lik redovnika, svećenika, koji je na svoj način živio svetost, ostvario duhovnu veličinu svojim svetačkim stilom života, ponašanjem. I to je ono što je privlačivo, to je ono što vjernike privlači, po čemu ga oni prepoznaju. I zato su i na sprovodu njegovom bili ti znakovi neobičnosti, gdje se vidjelo da ljudi uistinu u njemu prepoznaju čovjeka Božjega. Evo, jednostavno rečeno, on je bio čovjek Božji koji je živio evanđelje, koji je slijedio Krista, koji je crpio svoju svećeničku duhovnost iz Euharistije, iz križa Kristova, iz muke, i nastoje proslaviti Gospodina, i vjerujemo da je to uspio unatoč svojoj grešnosti, nesavršenosti i manama. Te večeri okupljeni vjernici imali su prigodu pogledati premijeru dokumentarnog filma Pater, autora Petra Jurčevića. Nakon smrti Fra Josipa Marcelića ja sam odmah znao da ću napraviti ne jedan nego više filmova, zato što je to čovjek koji je doista imao puno toga za reći i rekao je za svoga života. A možda su rijetki oni koji su imali takvu okolnost da su imali sa sobom kamermana koji je gotovo svaki korak njegov pratio. I mi smo obišli zajedno sva svetišta, Europa, Izrael, Grčka, Turska, Irska, Efez, Sinaj i tako dalje, dio toga je u filmu. I to je jedno bogatstvo od nekih 20 godina života sa Fra Josipom. A sad, konkretno za ove dane i za ovaj film, me zapravo nazvao Fra Josip Dolić, ovdje fratar Patrov, koji su pripremili i organizirali ove dane Fra Josipa Marcelića, i onda me on zamolio da kao dio tih dana bude i film. Tako da je zapravo on bio inicijator sada i samo je ubrzao proces. Ako možete savrati tih 20 godina zajedno koji ste proveli s njih, u najsnažniju poruku koju on kao svećenik i kao čovjek utisnuo u vaš život, koja bi to bila? El vive. To je zapravo temeljno što je on i govorio i svjedočio, a to je, on je živ, Isus je živ. Drugog dana, 18. siječnja, Euharistiju je predvodio don Jure Vrdoljak, koji je potom održao izlaganje Fra Josip Marcelić, duhovni autoritet. Otac Josip svježinom svoga duha trajno se vraćao na onaj prvi trenutak, na onaj prvi susret kada ga je Krist pogledao, njega dječaka uz more na otoku Ugljanu. Govorio mu je i doista je probudio u njemu volju da pođe za njim. Taj trenutak i to oduševljenje ga nije nikad napustilo. U to smo se svi uvjerili. Svetom dužnošću je smatrao davati snažno svjedočanstvo vjernosti glasu savjesti, jer po tom Božjem glasu osjećamo i visine i dubine Božje ljubavi. I upravo takav životni stav ga je bacio u visine da ga nismo nekad mogli ni gledati, da ga nekad nismo mogli ni razumjeti, jer je bio daleko od nas, drukčiji od nas, neprepoznatljiv nama, ali poznat i dragocijen Bogu, a i svima nama. Ja mislim uglavnom na ono nevidljivo, na one nevidljive trenutke Božje milosti koja se očitovala po njegovoj riječi, po njegovom slušanju, po njegovoj poniznosti, po njegovom siromaštvu, i to su duše osjećale kao neki veliki magnet koji ih privlači samo dok smo ga gledali.
jer je bio zagledan u Boga. Otac Josip ne pripada samo prošlosti, to bi bilo pogibeljno, ostali bi onda na nekoj lijepoj uspomeni, nego on pripada i sadašnjosti, nama u ovom sadašnjem trenutku, i pripada budućnosti, jer je svojim životom, svojim riječima sve nas poticao da duhom ne klonemo i ne pokleknemo pred idolima ovog svijeta koji su nam se nudili i uvijek će nam se nuditi dok je god ove zemlje doline suza, nego da uvijek ostanemo vjerni kršćanskim idealima. Temeljni uvjet da jedan kršćanin, vjernik, jedan redovnik, da jedan svećenik bude plodonosan je sjedinjenje s Gospodinom i u tome leži tajna svetosti i tajna našeg uspjeha. Otac Josip je svojim redovničkim zavjetovanjem Bogu prikazao ono najdraže, ono najdragocijenije svog Izaka, a to je vlastitu volju, srce, um, sve što ima, ne želeći ništa drugo posjedovati i nikome drugome pripadati doli njemu jedinom, svom Bogu. Bio je na zemlji, a živio je kao nebeski. Trećeg dana misno slavlje predslavio je don Mladen Parlov, koji je nakon mise održao predavanje Fra Josip Marcelić, teološko djelovanje i ostvarenje. Svi smo ga poznavali kao patra, u biti nitko, pa čak ni od nas svećenika, nismo ga doživljavali kao profesora, kao znanstvenika, makar je u biti gotovo cijeli svoj život proveo na teologiji u Splitu, gdje je predavao preko 30 nešto godina, od 71. praktički do odlaska u mirovinu do 2000. godine. Područje njegova znanstvenog interesa je različito, odnosno pokriva gotovo cijelo dogmatsko bogoslovlje pa i šire. Kad bi sad treba vrednovati njegov rad, ono što je za njega ostalo napisano, a ponovit ću, malo tko ga je doživljavao kao profesora i kao znanstvenika, nego uglavnom kao duhovnika, kao pastoralca, ja bih, obzirom na njegovu znanstvenu djelatnost, rekao sljedeće. Iz njegovih znanstvenih članaka i znanstvenog opusa otkriva se osoba koja ima otvoren um za nove spoznaje i nove putove. On se nije posvetio jednoj temi, primjerice on je mogao na temu teologije Svetog Ambrozija napisati desetke članaka i postati ono što Njemci kažu fahidiot. Zna samo jednu temu, ništa izvan toga. Ali on ima otvoren um za puno tema. Teološka antropologija, pramatologija, kristologija, nova evangelizacija, pa tamo se bavi psihoterapijom, čita je svašta. Volio je znati. I kad nije nitko htio preuzeti predmete predavati, pater je preuzimao nove predmete predavati, shvaćajući ih kao mogućnost da nešto novo nauči. Dok je spremao predavanje, učio je i sam. Tako profesori pravi rade. Dakle, u njega je bio otvoren mladenački um, uvijek spreman nešto novo naučiti i krenuti novim neutabanim putevima. Drugo što proizlazi iz njegova opusa je lakoća pisanja i izlaganja. Pater je u svojim nastupima, osobito kao profesor, zna biti malo težak za pratiti. Nama je bilo ga teško pratiti jer je on letio gore, recimo tako, mi to volio reći kao helikopter. A mi smo bili dosta prizemljeni. Malo nam je falilo i životnog iskustva, još više duhovnog iskustva, da bismo ga shvatili što on to govori. Ali kad se čita njegov znanstveni opus, to je jako jednostavno, to je jedan laki stil pisanja i čitanja i razumijevanja, a to znači da je ovladao temom koju istražuje. Još jedna značajka je, što je primjećujem u njegovim spisima, a to je njegova osobito, možda zadnjih 30 godina, okrenutost novoj evangelizaciji. Kad je Ivan Pavao II. Počeo govoriti o reevangelizaciji Europe, a potom o novoj evangelizaciji, pater se praktički posvetio posve evo, toj temi. Zbog toga je pokrenio sa Božidarom Medvidom biblioteku knjiga Obnove u duhu, jer je shvatio da jedino živlo iskustvo evo, Božje nazočnosti koja se događa po duhu svetome može dovesti do promjene, do obraćanja ljudskom životu i do promjene onda ne samo osobnih života, nego i crkve. I svoje poslanje i znanstvenika doživljava je upravo u tom pogledu u službi nove evangelizacije, odnosno u službi mjesne crkve. Njegov znanstveni opus nije teoretski, on nije teoretiziranje, nije teologiziranje o nekoj temi gdje čovjek ostaje na kraju pročita, stekao ili ne stekao one informacije, ono je bila življena teologija. Ja sam doživio puno puta
pater kad dođe na naš fakultet, našu teologiju, znate što prvo učini? Prvo ide u kapelu. Prvo u kapelu, provede nekoliko minuta u molitvi, a često puta bi ga znao zateći u činu prostracije. On bi legao pred oltar u obliku križa, na pod bi legao. To je bio njegov čin predanja Gospodinu. Evo, iste uronjenstvo u tajstvo i njegova je teologija bila životna, življena. Nije bila apstraktna, nego je kako svojim živim susretom sa ljudima, tako i u svojim spisima, nastao je uvijek ono tajstvo koje njega zahvatilo, nastao ga na neki način priopćiti bilo svojim slušateljima, sugovornicima, bilo svojim čitateljima. Posljednjeg dana, 20. siječnja, svečano misno slavlje predvodio je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić, koji je kazao kako je fra Josip riječ Božju slušao uhom, ali i srcem. Ona mu je bila svakodnevna hrana, a on je bio plodno tlo za sjeme riječi Božje. Možemo vidjeti evo našeg oca Josipa i on je vjerojatno jednoga dana posudio svoju barku, svoju lađu Gospodinu da može ući i da može koristiti je u ovom svijetu. Ali zapravo što je barka, što je lađa, to je ljudski život, to je naše srce. Vjerujem da je Josip proširio ga do kraja da bi Gospodin mogao biti evo u toj njegovoj lađi, u tom njegovom životu. I s njime je sigurno kroz čitave te godine svoju formaciju, svoje djelovanje bio u tom zajedništvu s Gospodinom u lađi. Ma u toj crkvi, evo crkva je veća lađa u koju je Josip ušao i tu je doista pokušavao biti prijatelj, pokušavao je biti sredstvo u rukama Gospodina. A on je malo govorio ja, meni, moje. Nije sebe stavljao u prvi plan. Ja je govorio vjerojatno onda kad je trebalo ko će to učiniti, ja ću. A vjerojatno tu je onda njegov ono ja došao do izračaja. A inače je bio evo čovjek širine koji je rado dopuštao da drugi pored njega može biti, da može rasti, da može napredovati. Kod njega nije bilo te velike razlike između onoga što govori i onoga što čini. On je bio zanimljiv, zašto? Jer je bio svjedok pa učitelj. Jer učitelj ako nije svjedok ne može puno reći, ne može biti zanimljiv. Evo, on je doista bio zanimljiv po tome što je bio učitelj, svjedok i takav učitelj se onda sluša. I evo, Josip je bio jedan od tih gdje su mnogi ljudi dolazili svojim jadom, bijedom, kod njega su nalazili razumijevanje, vrijeme, možda često puta ako i nije mogao pomoći, ona pažnja, ona ljubav, ono uho koje je slušalo, liječilo je, olakšavalo je terete, rane, te patnje, boli ljudima i to nije mala stvar i vjerujem danas da sve više imamo takvih opterećenja, takvih rana na duši i fale nam Josipi karizmatici koji će imati vremena, uha i srca za čovjeka znati gubiti vrijeme. Na samom kraju svim okupljenima riječi zahvale uputio je provincijal Franjevaca Trećeredaca fra Ivo Martinović. Zašto smo mi ove dane organizirali? Jer smo željeli potvrditi i pokazati koliko nam znači fra Josip. A koliko on znači, to je neprocjenjivo. Zašto je neprocjenjivo? Zato što je on iza sebe ostavio jedno duhovno bogatstvo. Duhovno bogatstvo je blago koje ste vi iskusili i koje vi imate u svojim srcima. Ono što ste doživjeli kroz njegovu prisutnost,
a što je Bog dao vama po njemu. Puno je govorio i samo je govorio Bogu. A ono o čemu je, što je doživljavao, s čim se susretao, to je ostalo upisano u njegov život i to je odnio Gospodinu. A nama je ostavio ono što smo svatko od nas doživjeli kroz njegov život. I kršćanin ima poziv da živi tu svoju kršćansku svetost. Fra Josip je tu svoju krsnu svetost živio najprije kao vjernik, kršćanin, zatim kao fratar, redovnik, kao svećenik, kao teolog, mislilac. I živeći tu svoju svetost života, a što je svetost života? To je ljubav prema Bogu i čovjeku. I možemo reći, on je tim svojim životom pokazao svijetu i svima nama kakav svećenik treba biti i kakva je crkva koja ljubi Boga i čovjeka. On ostaje uzor i zato ga spominjemo. Uzor ljubavi prema Bogu i prema čovjeku. A što je ljudima fra Josip značio, otkrili su nam neki od njih. U ovim danima, pogotovo u ovim danima kad smo njega izgubili, osjećam u svom srcu veliku prazninu. Puno je učinio za moju obitelj, najprije za moju pokojnu majku, za koju se molio za vrijeme njene bolesti i za njene smrti mi je bio utjeha. Ja sam imala isto tako jednu tešku operaciju. On je na misama molio za mene, za doktore i uz njegovu molitvu ja se čvrsto nadam i vjerujem da je njegova molitva bila uslišana za moje ozdravljenje. Imala sam puno problema, svi ti problemima sam nalazila utjehu kod pokojnog fra Josipa i nadam se da, opet vam ponavljam, da su sve te moje molitve uz njega i njegovi savjeti meni puno pomogli i da me on negdje i dalje vodilja kroz moj put i put moje obitelji. Pa meni njegovo lik i djelo najviše predstavlja, recimo, kroz moju čerku koja je cura od 18 godina maturantica, koja se ispovijedala kod njega, koja meni sinoć kaže, ja baš nekad isprovociram raspravu doma da vidim kako, kad čerka kaže da tata, on je bio blažen, on je imao to. Kad djecu vi u toj dobi uspijete, koji su i buntovni i puni ovaj tog, kad njima ostavi dojam, supruzi mojoj, i to onda mi je to dovoljno. Vidim da ne možete ostaviti danas takav dojam na od mladih do starih, znači od kolegica koje su sad u mirovini, znači žene u 60-im, 70-im, pa do najmlađih, do u svim domima. Znači nemoguće je da tu nema nešto, da baš ljudi ne vide to. To je nekako neopisivo. S njim pričat bilo svaki susret. Ja ne mogu reći da smo se blaženo osjećali, ali to je bio takav poseban mir. On nam je unosio taj neki mir sa svojom pojavom, svojim izražajima, prenošenjem vjere, evo, sve naj. Iako sam s njim živio 4 godine, zbilja mi je ovi dani su bili jedno obogaćenje. Evo, naime, naša župa i naš samostan su izrazili želju da upravo evo, ovakvim malim danima damo dar životu fra Josipa koji je ovdje djelovao 40 godina, ne samo kao profesor, nego kao svećenik, duhovnik. I kao što ste evo mogli vidjeti po posjetu ljudi, zbilja ostavio jedan dubok trag. Trag blizine malome čovjeku, kroz razgovore, evo kroz živoga Boga, kroz svjedočenje. A meni osobno je zbilja bilo oplemenjenje svega onoga što sam evo saznao, naročito prvi dan, kada je evo Don Jure malo progovorio o njegovu duhovnom djelovanju, također Don Mladen u svom izlaganju kao profesora, kao teologa, i zbilja mi je evo, bila jedna otkriće kako je evo, jedan čovjek, zbilja teološki kompetentan, uspio u svojoj vjeri, u evo, ljepoti evo, svoga života se spustiti tome malome čovjeku i dati mu ono najvrijednije, to je evo, svoje vrijeme, svoju toplotu, blizinu, u konačnici možemo slobodno reći evo, cijeloga sebe.
Dok je bio među nama, fra Josip Marcelić slušao je mnoge nevolje i molitve vjernika, koji su tražili pomoć u raznim poteškoćama i potrebama. Sve ih je primao i slušao. Njegove vapaje u svojim molitvama donosio tebi, Gospodine. Čvrsto se nadamo i vjerujemo da je On već sada kod tebe u vječnosti i da nas pred tvojim licem zagovara u svim našim potrebama i mukama života. Molimo te, po njegovu zagovoru, daj da i mi svjedočimo svoju vjeru i s djetinjim ti pouzdanjem upućujemo svoje molitve.